Dragi moji rakovi, dobrodošli na Zelda Tarot kanal. Danas radimo jedno kolektivno generalno čitanje za sve vas koji imate sunce, mesec ili ste podznak rak. Također, ovo može rezonovati sa svima vama koji imate podznak mesec, Veneru, ali i Marsa u raku, tako da, eto, da znate da možete da pratite i ovo čitanje. Rakovi vodeni, kakva je situacija kod vas ovih dana? Pišite u komentarima. Nego da mi vidimo kakvi su to aspekti na vašoj strani, kakve su energije i šta to rakovi treba da znaju kada je naredni period u pitanju. Bitno je da znate da vi držite kormilo svog života, svojih akcija, svog činjenja, ali isto tako i nečinjenja i da iz ovog čitanja uzmete isključivo i samo ono što rezonuje sa vama, a ono što ne rezonuje da odložite, ostavite nekome drugom i pratite svoju intuiciju. E pa, dragi rakovi, vrlo interesantna postavka što se vas tiče. Ovdje imamo 4 glavne energije sa svojim klarifikacijama. Dakle, što se vas tiče, u fokusu je sljedeće. Velika arkana umerenosti ili umetnosti, a isto tako se ova velika arkana naziva i kartom anđela. Zatim imamo As pehara, jako lepo, neka nova prilika bit će, a? Imamo paža pentakla i opet jedan as, ali, dragi moji, ovaj put to je as pentakla. Neki novi počeci definitivno za vas u narednom periodu. Ali, hajde mi da krenemo od početka. Kada se radi o vašem čitanju, rekla bih da ovdje imate posla sa nekim vatrenim znakom. E sada, ovo je karta strelca, definitivno. I ovo je karta umerenosti. Ono što je važno da znate jeste da vam univerzum čuva leđa, da su vaši anđeli sa vama, da neko čuje sve to što vi šaljete u univerzum. I ovo je isto tako jedna karta koja govori o strpljenju, vezano za neku vašu situaciju, ali isto tako karta koja govori o jednoj energiji koja se odnosi na balans, na popravljanje situacije, na neki ekvilibrijum. Isto tako ovo može značiti neku vrstu pomirenja. E sada, kao što znate, vi ovo čitanje možete gledati za bilo koji segment vaše situacije. Dakle, da li se ovdje radi o ljubavi, novcu, partnerstvu, porodici ili prijateljima, vi već znate, pa tako možete i prilagoditi ovo čitanje vama. Ali evo, interesantna stvar, velika arkana na veliku arkanu. Dakle, imamo ovdje i lavlju energiju. Dakle, moguće da imate posla i sa nekim lavom ovdje. I ovo je velika arkana snage. Moguće je da se ovdje nekome snaga ponovo budi. Da li vama ili nekome u vašoj situaciji, kao da je bilo potrebno neko vrijeme da se stvari iskristališu, da se nekako posloži sve, kako bi se neko vratio onako u svoje sedlo. Eto, na taj način to mogu da kažem. Kao kada je neko pronašao ekvilibrijum u sebi, centriranje u sebi i taj neki unutrašnji mir, tek tada može da dela onako kako treba i tada ova snaga dolazi do izražaja. Tako da razmislite da li ste to vi, dragi moji, ili je opet to neko drugi u vašoj situaciji. Naravno, ovo je kolektivno generalno čitanje i neće rezonovati sa svakim u vašem znaku, tako da uzmite samo ono što rezonuje. Dalje imamo as kupova. Ovo je vaša vodena energija, emotivna energija. Ja bih rekla da ovdje neki od vas definitivno dobijaju neku ponudu ili ovo neka prilika. Sada ovo može biti ponuda za neko emotivno partnerstvo, biznis partnerstvo, ponuda posla, ponuda neke saradnje, nekog novog projekta. Ali rekla bih da ćete vi sa ovom ponudom nekako otvoriti oči i zapitati se ko to vas okružuje? Dakle, šta vas okružuje? Kako je vaše okruženje? Da li vam to daje vetar u leđa? Da li je vaše okruženje okruženje koje vam daje podršku ili se radi o nečemu drugom? Tako da ovaj novi početak definitivno za vas donosi neki dobitak, ja bih rekla. Ali na vama je da li ćete vi ovo prihvatiti ili ne. U klarifikaciji imamo četvorku pentakla, ovo je zemljana energija, ovo je dobitak, ovo su resursi, ovo je, može biti novac, može biti neko potpisivanje. Rekla bih da ste vi u toj nekoj energiji da vi privlačite materijalnosti ka sebi, ali ne samo materijalnost, privlačite vi i neke važne osobe koje vam mogu biti i na neki način pomoć, ali isto tako neko ko će vam otvoriti oči da prosto sagledate svoju situaciju bolje. U kom smislu to mislim? Pa razmišljam najviše o tome kada se nalazite u nekoj situaciji za koju mislite da je bezizlazna, da vi ne možete da izađete odatle, da prosto ne vidite nekako to svetlo na kraju puta, ali upoznajte nekoga ko je prošao možda sličan put i ne samo što je pronašao to svetlo, nego je pobedio i još onako obrnuo igricu. Tako da verujem da ćete privlačiti ljude u svoje iskustvo koje će vam dati taj dah neke nove energije i gdje ćete vi reći sebi, hej, pa ako je neko uspeo, pa mogu i ja. Hajde da vidim, hajde da se raspitam, da pitam tu osobu na koji način nešto može da se uradi, kako mogu da aktiviram svoju kreaciju, šta je njih motivisalo, o čemu su razmišljali u tim situacijama. Tako da rekla bih da ovdje zaista upoznajete nekoga, neko će da vam da ribu i da budete siti jedan dan, već će vas naučiti da pecate. Ovo je sad bilo baš onako specifično za nekoga od vas, ali eto, ako ovo rezonuje sa nekima od vas, napišite mi u komentarima, zaista bi mi bilo drago da pročitam ako ste uspjeli eto, da se spojite sa nekim ko vam može svojim iskustvom, znanjem i svojim putem nekako ukazati na pravac prosperiteta i da možemo uvek da napravimo jedan korak dalje. Tako da to je to što se tiče ove četvorke pentakla i moguće da se tu baš radi o nekom biku, devici ili jarcu. Ali kao što sam rekla, bit će ovdje neka ponuda, možda baš i od njih. Možda je ovo neki poziv na sastanak, isto tako. Neka prilika ovdje stoji, definitivno. Tako da razmislite kako ćete vi da se nosite u toj prilici i kako ćete vi da prosto reagujete u svemu tome, da li ćete prihvatiti ili ne. Dalje imamo ponovo jednu zemljanu energiju, to je paž pentakla. Ovo su neke vesti, neke dobre vesti koje vama dolaze. Dobre vesti donosi opet zemljana energija. Da li će to biti neki poziv važan, da li će biti SMS, pismo, poruka, neka dokumentacija, e-mail, ali nešto što čekate vama dolazi i pada vam u krilo. E sad, upravo to vezano za tu neku važnu informaciju ima veze sa nekom vrstom odlaska. Sada to ne mora da znači fizički odlazak sa nekog mesta. Ovo je neki odlazak da li vas ili nekoga u vašoj situaciji, ali ovo je odlazak iz nekog okruženja, partnerstva, projekta, organizacije, gdje više neko ne vidi smisao ostajanja tu. Dakle, mislim mislim da neće rezonovati sve, da je to bila neka toksična situacija, ali čim ovdje postoji jasna odluka da se krene dalje, i to upravo sa ovom šesticom mačeva, rekla bih da ovdje nije bio neko baš korektan i iz tog razloga ovdje je bio neki odlazak. Možda je ovo odlazak sa nekog starog posla, isto tako. Možda vi već znate o čemu se radi, ali neka informacija baš koja je onako usko povezana sa tom energetikom. Opet ovdje bih rekla da ima dosta priče vezano za taj sam odlazak. Možda je ovo odlazak i od nekog uverenja koje nekome više ne služi. Eto, može biti i takav odlazak, ali rekla bih da ovdje ima dosta priče. Kao da se digla velika prašina kako je neko smogao snage i kako je uopšte mogao da izađe iz tako neke situacije. A ovaj izlazak, ja bih rekla da definitivno ovdje donosi jedno olakšanje, jedno pročišćenje. Kao da je ovdje, možda se radi i o onoj situaciji otpuštanja nekih energija koje su prouzrokovale neke stare rane, eto. Tako da samo suočavanje sa time, samo priznanje da je to bilo kako je bilo i da ste vi u tom trenutku radili najbolje što ste mogli, vas nekako ovdje pročišćava i kao da vi sve to ostavljate iza sebe i idete u neke nove vode, neke bistrije i toplije. I, dragi moji, imamo ovdje i Asa pentakla. Ja bih rekla da je to nagrada za vas. Nagrada u smislu novog početka, ali isto tako nagrada za neku naučenu lekciju. To vidimo ovdje u velikoj arkani pape, odnosno hirofanta. Ali da se bacimo mi na ovaj as pentakla. Ovo je jedan nov uzbudljiv početak. Ovo je nešto što je sveže. Ovo je nešto što je u zemljenoj energiji. Dakle, kao da je ovo jedna prilika koja će vam doneti mnogo više nego što ste ikada do sada imali. Da li je to vezano, opet kažem, za emotivnost ili za nešto drugo. Ovo također može biti ponuda braka, eto, za neke od vas. Nova veza, novi posao, bolji posao, bolja plata. Isto tako mogu biti i nekretnine ovdje u pitanju, to da mi znate. Možda neko potpisivanje baš vezano za to. U svakom slučaju, ovo je početak nečega novog. Pojavljuje se ni od kuda onako ova prilika i na vama je da vi ili da je zgrabite ili da je pustite. Tako da vi ćete najbolje znati šta ćete da uradite sa ovom prilikom. Ali ona je ovdje, onako rekla bih, na dohvat ruke. E sada, ta prilika ima veze, kao što sam rekla, sa nekom životnom lekcijom. Ali isto tako moguće da imate posla ili da ova prilika dolazi od neke starije osobe, neke osobe na položaju, neke osobe sa dosta iskustva, znanja. Rekla bih da možda ova osoba može da bude u znaku bika ili device, isto tako. Ali bilo kako bilo, rekla bih da ovdje imamo hirofanta, dakle ovo je neka promjena za vas. Da li vi upoznajete ovu osobu ili vi ovu osobu već znate odavno, ali nekako je ona povezana sa tom novom prilikom. Da li će tu biti nekih konsultacija, da li će prosto onako kockice u univerzumu da se ovdje slože, to je apsolutno na vama. A opet, evo šta mogu da kažem, možda čak ova osoba ima veze i sa ovim strelcem na početku, ovim pomirenjem. Možda je ovo neko iz prošlosti, možda ovdje neko želi da se iskupi. Isto tako moguće. Naravno, kolektivno je čitanje, tako da neće rezonovati sa svima. Vi svakako pišite mi u komentarima šta rezonuje sa vama. I što da vam kažem, ovdje je jaka energija lava. Dakle, nemojte to zaboraviti. Lavlja energija, onako, kako da vam kažem, lavlja energija snage koja se ispoljava u pravom smislu te reči, da budete osnaženi, da budete kadri, da se uhvatite u koštac, ali isto tako ovdje treba napraviti balans između toga kada ćete pokazati zube, a kada ćete zauzdati taj svoj temperament, kada ćete zauzdati tu snagu koja izvire iz vas. Tako da ovdje je jako, jako bitno da odigrate mudro. Ukoliko vam je potrebno više informacija ili prosto nemate dovoljno iskustva u nekoj situaciji, možda ne bi bilo loše da potražite nekoga sa kim ćete moći da se konsultujete, sa nekim ko zaista ima dobre aspiracije prema vama i prema vašoj situaciji. Ali ja ovdje moram da pohvalim zaista sve rakove koji su odlučili da onako se uhvate u koštac sa svim tim povredama iz prošlosti, da ih sagledaju i da prosto sve to nekako otpuste i da se pročiste. Tako da, dragi moji rakovi, zaista emocije su nešto što je rakovima onako vrlo, vrlo izraženo, emotivnost i proživljavanje različitih situacija i emocija, ali isto tako jako je bitno da znate da i dobre emocije, u smislu prijatne emocije, one koje nam zaista prijaju i sve one koje nas povređuju, one zapravo sve u suštini svoju imaju isti kvalitet. E sada, način na koji ih doživljavamo i proživljavamo također ovdje ima veliku, veliku ulogu. Ali ono što želim da vam kažem jeste da taj kvalitet same emocije, kakva god ona bila, na nama je da mi to proživimo i da ukoliko se radi o emocijama koje su nam bolne, da zaista dopustimo sebi da one prođu kroz nas, kroz naše telo i da ih otpustimo, da se očistimo. Tako da razmislite o tome i razmislite da li još uvijek postoji nešto što onako je negde zatrpano kod vas i samo čeka da neko otvori taj tepih. Tako da bilo bi dobro pre toga da se sve to onako počisti, ako me razumete. Jer samim time vi ćete biti mnogo, mnogo više oslobođeni i rasterećeni emocija koje vam ne služe. Tako da razmislite o tome, dragi moji. Ne zaboravite da mi pišete u komentarima kakvi su vam utisci. I ja se nadam da vi niste zaboravili na veliki tarotskop za 2024. godinu, gdje sam posebno posvetila pažnju svakom mjesecu 2024. godine, tako da znate, uvijek se možete vratiti na to čitanje i pogledati za vaš znak, podznak, mjesec, Veneru i Marsa. Dragi moji rakovi, budite mi puni radosti, budite mi hrabri. Ne zaboravite da budete i kosmički ispravni, a mi se vidimo već u nekom sljedećem videu. Veliki, veliki pozdrav, vaša Zelda. Veliki pozdrav, drage moje ribe, i dobrodošli na Zelda Tarot kanal. Svi vi koji ste prvi put na Zelda Tarot kanalu, dobrodošli. Nadam se da će vam biti korisno, da će vam biti interesantno i da ćete se nekako motivisati ka svojim akcijama koje će vas približiti vašim manifestacijama. Dragi moji, neću puno dužiti, samo želim da podelim sa vama, da uzmete samo ono što rezonuje iz ovog čitanja, a ono što ne rezonuje odložite i pratite svoju intuiciju. E pa, dragi ribe, da se mi bacimo odmah na posao. Kao što znate, vreme je fluidno. Ovo je čitanje za neki naredni period, ali svakako može rezonovati sa vama u bilo kom trenutku kada budete privučeni ovim video snimkom. E pa, ribe, jako interesantna energija na vašoj strani i to počinje jako. Boga mi, 10 pentakla, ova škrinja puna nekih darova za vas. Jako lepa energija, konkretna energija. Isto tako vezana za zemlju, dakle zemljana energija ovdje u pitanju jer imamo pentakle. Možda imate posla sa nekim jarcem, bikom ili devicom. Opet možda i vi imate nešto u podznaku ili mesec u zemljanim znacima. Ali ja bih rekla da vi ovdje imate zaista jedan jako, jako dobar aspekt što se tiče sreće za materijalnosti i za resurse. Sada, to može da bude novac, mogu da budu nekretnine, mogu da budu neka važna potpisivanja. Isto tako, ovo se može odnositi i na brak, jer je ovo nešto vrlo, vrlo konkretno. Dakle, pentakli nama donose nešto baš konkretno, a kada govorimo baš o 10 pentakla, ovo je upravo jedno zaokruživanje priče, ovo je jedan onako beričetan završetak, kao da nešto konačno postižete, dovodite do kraja, ali vrlo, vrlo uspešno. Uspeh ovdje garantovan zaista definitivno, naravno za sve vas koji planirate da uđete u brak, možda ovo isto može značiti i to, jer ovdje se radi također i o nekom zvaničnom potpisivanju, to da mi znate. Isto tako za neke od vas ovo može značiti i neku vrstu nasledstva ili neki poklon. E sada, moguće je da imate posla i sa nekom osobom koja je baš povezana sa ovim velikim, velikim dobitkom. E sada, vi najbolje znate kakva je tu korelacija između vas. Ovdje imamo vatrenu kraljicu, dakle kraljicu štapova, ovo je aspektovana strelska energija i tekako, ali opet moguće da imamo ovna ili lava, jer su oni također vatreni znakovi, ali ja bih rekla ovdje zaista za neki od vas da se ovdje radi o nekom strelcu ili strelici. Kao što znate, karte nemaju pol, odnosno energije nemaju pol, već čitamo ih takve kakve jesu u svom punom sjaju. Ovo je jedna vrlo temperamentna energija, ovo je neko ko ima cilj i ne samo da ima cilj, nego zna i kako. E sada, ja bih rekla da se ovdje radi možda i o nekoj osobi koja vam pomaže da zaključite neki dobar posao. Ili je opet ovo vaš partner ili partnerka u ovom poslu, u ovom partnerstvu. Može biti emotivno partnerstvo, ali opet može biti i poslovno partnerstvo. Ili neko sa kim se konsultuje, neko ko može da vam pomogne ovdje, možda i neko ko ima interesa u svemu ovome, ali bilo kako bilo, ovdje imamo tu jaku strelsku energiju. Imamo ovdje zaista neke promišljene radnje od strane ove osobe. Sada vi svakako pišite u komentarima ko bi to mogao da bude u vašem slučaju i kako ovo rezonuje sa vama. Ali ovo je neko koji ima agendu, dakle ima cilj, zna kako da dođe do toga i moguće je čak i da je ovdje ona situacija da se vi prosto prepustite svemu ovome, jer vi vidite kako to prosto ide nekako sa lakoćom, korak po korak. Jako interesantna situacija. Opet rekla bih da se radi o jednoj situaciji koja nije nešto što ste imali prilike da iskusite ranije, kao da to nekako sada odjednom ide sa nekom velikom lakoćom, kao da niste navikli da se stvari tako baš odvijaju. Opet kažem, ovdje može biti u pitanju bilo koji segment, da li su prijatelji, porodica, novac, partnerstvo, vi već znate. Ali jako, jako lepo aspektovano i rekla bih da možda ovdje čak ima neka ponuda upravo od ove kraljice ili eto za nekoga kralja štapova. Evo, samo bih dodala još jednu stvar kada govorimo o kraljici štapova. Ona je vrlo usmerena. Dakle, možda ovo nije osoba koja previše govori, ali kada ima šta da kaže, to je vrlo konkretno, vrlo to the point, tako da imate posla sa jednom onako osobom koja je dostojanstvena, koja posjeduje nešto. Osoba ima neki resurs i tekakav. Moguće da se ovdje radi čak i o nekoj vrsti znanja koja je dodatni resurs u svemu ovome. Ali rekla bih da je ovo jedan profesionalac u tom smislu reči. E sada dalje ovdje imamo i peticu kupova. Ovo je vaša vodena energija. Petica kupova na peticu kupova, dragi moji. Šta se ovdje dešava? Kakva je to ovdje prolivena emocija? Ja bih rekla da neki od vas ovdje imaju strah, da li od vezivanja, da li strah od nečega novog, da li strah od promjene, ali definitivno ovdje vi kao da se nalazite u jednom vakumu, da ne znate šta da radite. Ovo bih rekla možda da neki od vas su pomalo i anksiozni po pitanju nekih sljedećih koraka, ali drage moje ribe, vi apsolutno možete da utonete u tu svoju emotivnu energiju, u tu vodenu energiju i da se prepustite, ali bilo bi dobro da dobro porazmislite šta je vama tu korisno da uradite, znate, jer samo prepuštanje, da li vas to vodi tamo gdje ste zacrtali da dođete, to je prva stvar koju treba da se zapitate. Tako da nemojte se previše prepuštati ako imate cilj, ako znate kuda idete, ako znate šta hoćete, koga hoćete, ako imate jednu jasnu nameru ovdje. Jer na cijelom ovom putu uvijek će se događati da neke stvari ne idu onako 100% kako smo mi to zamislili. To ne treba da nas obeshrabri. Apsolutno ne. Treba da naučimo da budemo fleksibilni, da budemo agilni, da isto tako u različitim okolnostima umemo malo i da improvizujemo. Pa zašto da ne? Zašto da ne? Zašto uvek da se držimo nekih krutih razmišljanja? Razmislite da li je to nešto što vama može da koristi. Opet kažem, ovo je zaista samo moje mišljenje i ovo je jedno kolektivno YouTube čitanje, ovo neće rezonovati sa svima vama, naravno. Tako da najvažnije je kako se vi osjećate i šta vi želite, jer vi držite kormilo svog života, svojih akcija, odnosno svog činjenja, ali isto tako i nečinjenja. Tako da ovdje sa duplom peticom kupova rekla bih da ste vi na jednom izazovu, na jednoj prekretnici, kako ćete vi sagledati jednu situaciju. Da li ćete sagledati kao motivaciju za sljedeće korake ili ćete se potpuno prepustiti tom nekom razmišljanju kako nije sve 100% onako kako ste zamišljali. Na vama je definitivno kako ćete vi to prihvatiti i kako ćete se vi postaviti u toj situaciji, jer to vam niko ne može oduzeti. Situacija je takva kakva jeste, ali naš pogled na tu situaciju mi ga sami kreiramo i mi ga sami možemo promijeniti. Dalje ovdje imamo upliv jedne vrlo, vrlo oštre i jasne određene energije. Ovdje imamo kraljicu mačeva, dakle vazdušna energija, dragi moji, i to neki blizanac, vaga ili vodolija. Ovdje će biti jedna onako prekrenica, pa da, moguće je da vi predosećate da ovdje treba da se donesu neke odluke, iz tog razloga ste već počeli da možda i paničite, jel tako? Ali da, moguće je da vi imate intuitivno osjećaj, ali i da znate da prosto predstoji neka odluka vama. Ili ovdje neki susret, možda upravo sa ovom osobom, odnosno sa ovom kraljicom mačeva. Jer rekla bih da će ovdje neko biti u prilici da nešto odluči, nešto preseče, saseče. Ali isto tako ovo je prilika da se neko ovdje zauzme za sebe konačno. Dakle, da se uhvati u koštac sa svim dešavanjima. Ovdje imamo sedmicu štapova, ovo je jedna vatrena energija. Moguće da ovdje čak ćete vi braniti neke stavove ove kraljice štapova ili će to biti i ona nekako ovdje uključena. Vi najbolje znate o čemu se tu radi, ali u svakom slučaju rekla bih da će ovdje da se postave neke zdrave granice, moguće da ih nije bilo uopšte ovdje. Jer ova sedmica nama govori upravo o tome da je neko spreman da konačno ustane, da se zauzme da li za sebe, da li za svoju porodicu, svoje prijatelje ili jednostavno za svoj način sagledavanja neke situacije. Kao da je ovdje neko konačno prikupio snagu. Moguće da je ovdje bilo i nekog trpljenja, dakle da je bila i takva situacija da se dugo nešto onako pognute glave prihvatalo iz nekog razloga. E sada, koji su to ti razlozi, to vi najbolje znate. Naravno, ukoliko ovo rezonuje sa vama, opet kažem, ovo je kolektivno čitanje, neće rezonovati sa svakim u vašem znaku. Dalje, dragi moji, ja zaista ovo vidim kao jedan izlazak iz komfort zone, jer ovdje će neka istina konačno da izađe na vidjelo. Kao da čak i u ovim trenucima kada neko donosi tu situaciju odlučivanja, presecanja, da će neke stvari ipak biti dosta jasnije. Kao da do sada to nije bio slučaj. Da je nekako to sve bilo maglovito, možda skriveno, možda nije bilo podeljeno na način na koji je trebalo da bude podeljeno sa svima, tako da rekla bih da ovdje u cijeloj toj situaciji, dakle, imamo odlučivanje, presecanje, dakle neka transformacija ovdje, kraj jedne faze, početak druge, ma kakva ona bila. Imamo zauzimanje za sebe, odbranu svojih stavova, i imamo tu neku novu jasnoću. E sada, šta ćete vi raditi sa tom jasnoćom, vi najbolje znate, dragi moji, zato što to je nešto što će vama da otvori oči upravo za sve u ovoj situaciji. Tako da rekla bih da je ovo jedan prelomni trenutak koji se dešava u nekom narednom periodu i vi osjećate konstantno da to prosto dolazi. E sada, ono što je ovdje interesantno jeste da imamo mi još aktera u cijeloj ovoj situaciji. Mi imamo ovdje cara, imamo nekoga ko ovdje ima izuzetno veliku moć u ovoj situaciji, možda čak i na samo odlučivanje svega ovoga, jer car ima svoje carstvo, car kao energija u sebi sadrži sva četiri kralja, dakle i kralja pentakla, štapova, pehara i naravno mačeva. Ovo može biti neko ko je stariji od vas, neko ko je iskusniji od vas, možda možemo imati osobu u znaku bika ili ovna, ali ovo je neko ko je lider, ovo je neko ko ima širu sliku situacije, neko koji izuzetno puno ima iskustva, isto tako kako životnog, tako i iskustva koje je možda je to i potrebno u vašoj situaciji. I rekla bih da je ovo neko ko zaista ima tu ekspertizu. E sada, iz kog razloga ova osoba nekako se ne uključuje u tu vašu situaciju i više je nekako po strani? Da li ona želi nekome da da lekciju tako što se neće mešati, tako što neće pomagati na neki način. Možda želi da neko ovde sam shvati kako najbolje doći do nekog rešenja. Možda vidi da ukoliko bi se umešao ili umešala, da bi napravio neku medveđu uslugu, možda bi nastala još veća pometnja ovde. Tako da rekla bih da je ovo neko ko jako dobro zna šta se ovde dešava, neko ko je itekako ovde upućen iz različitih izvora, apsolutno. I rekla bih takođe da je ovde zaista odluka da se ne meša odluka ove osobe ovde. Tako da moguće je i da se ova osoba ne javlja ili da je možda otputovala negde. U svakom slučaju ovde imamo tu neku energiju da se nešto stavilo na parking, da se nešto blokiralo, da nema tu neke komunikacije. Kao da se čeka neki prelomni trenutak kako bi se ova osoba aktivirala. I samo ovaj car zna zapravo kada je trenutak da se to desi. Ali ono što mogu ovdje da vam kažem jeste da četvorka mačeva uglavnom govori o tome da vreme radi za vas. Tako da rekla bih da je ovdje i dobra jako stvar da nema mešanja ovog cara, već da vi uspete onako da izoštrite svoj um, da steknete novo iskustvo, da prosto hodite tim jednim putem koji je ispred vas i da steknete zaista neku veću jasnoću i neki uvid koji do sada možda niste imali. Tako da velika, velika lekcija pred vama, ali kažem vam, sve se tu dešava upravo oko ove škrinje sa pentaklima, ovih 10 pentakala, kao da je to bila neka inicijalna kapisla u stvari za sve ovo što dolazi. A dolazi dosta transformacije i izazova, ali rekla bih da je ovaj izazov u stvari test za vas da li ste vi dorasli ovoj škrinji sa ovih 10 pentakla. Dakle, ako vi tu odigrate onako kako treba, kosmički ispravno, mudro, promišljeno, ako uzmete u obzir i konkretne činjenice, ali isto tako i svoju intuiciju, možda i neke istorijske činjenice, kako je nešto bilo ranije, šta se tu dešavalo, ako onako dobro uradite svoj domaći zadatak, rekla bih da ovde ne samo što imate vaš lični rast u smislu razvoja, već vidim ovde i da dobijate respekt od ovog cara. Tako da obavezno mi pišite u komentarima da li imate ideju o kakvoj se ovde situaciji radi i ko bi naravno mogao da bude ovaj car, ova velika arkana. Ali rekla bih da na kraju krajeva car definitivno se uključuje ovde i on daje neke darove. Da, itekako. I ja ovde zaista za neke od vas, obzirom da je ovo kolektivno generalno čitanje, vidim da ćete vi ovde zaista biti uspešni. Uspešni u svom poduhvatu, uspešni u tome da nekako prerastete sebe. Jer vidite, ovde su vama izašle dve energije petice kupova. Dakle, ovo je očigledno jedan test za vas kako ćete vi reagovati na to. Da li ćete se fokusirati na ova 3 kupa koje su prolivena, koje su možda i trebala da se proliju, ili ćete se fokusirati na ova 2 koje su cele i sa kojima itekako možete nešto da radite. Tako da od vas, dragi moji, jedino zavisi kakve ćete vi korake ovde preduzeti, kako ćete se uopšte osjećati u toj situaciji i kako ćete dozvoliti sebi da nastavite ceo taj put. Jer ova kraljica, ona dolazi, ona seče, ona zna šta je njoj na listi i treba se suočiti s time, ali vrlo, vrlo konstruktivno. Tako da ja zaista mislim da će neki od vas ovo doživjeti na pravi način, iskoristiti ovu priliku, nadrasti sami sebe i ja vam, evo, unapred vam čestitam na tome, drage moje ribe. Ovo je zaista onako jedan test za vas. Wow! U svakom slučaju, dragi moji, ja se nadam da se ovo vama dopalo. Obavezno delite ovaj video sa vašim dragim dušama. Možete deliti na Facebooku, na Viberu, ko šta ima. Tako da imamo još više ljudi do kojih će doći ove informacije i eto možda nekoga motivišu, možda budu korisne za nekoga. Ako znate kome bi ovo moglo da koristi, slobodno delite ovaj video. I ne zaboravite da pogledate svoj tarotskop za 2024. godinu, dakle za sve mesece, možda ćete i tu pronaći nešto korisno. Dragi moji, svi vi koji ste gledali za svog partnera, znate da uloge mogu biti zamenjene, ali ne mora da znači. Vi ćete već znati ko je ko u ovoj situaciji i naravno ako ovdje nije bila neka poruka baš za vas, pogledajte za svoj podznak, mesec, Veneru i Mars u kom su znaku, pa eto možda baš u tom video snimku bude nešto što čeka na vas da vi čujete. Dragi moji, budite mi kosmički ispravni, a mi se vidimo već u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav, vaša Zelda. Dragi moje škorpije, dobrodošli na Zelda Tarot kanal. Danas ćemo raditi jedno kolektivno generalno čitanje za sve vas koji imate sunce, mesec ili podznak u škorpiji. Naravno, ovo može rezonovati i sa svima vama koji ste neki drugi znak, a imate podznak, mesec, Veneru ili Marsa u škorpiji, to da mi znate. Svakako ovo čitanje će biti kolektivno, generalno, tako da vi uzmite samo ono što rezonuje sa vama, a ono što ne rezonuje odložite i pratite vašu intuiciju. Ovdje imamo 4 glavne energije škorpije za vas za neki naredni period, pa da mi krenemo ako se vi slažete. Vaše čitanje počinje vrlo, vrlo intuitivnom energijom. Vidite, ovdje imamo veliku arkanu Visoke sveštenice. Visoka sveštenica uvek govori o nekoj jako, jako izraženoj intuiciji. Moguće da vi nešto već osjećate. Tako da rekla bih da vam je u ovom narednom periodu intuicija itekako izražena i čini mi se da vi upravo to osjećate izvan svega onoga što vam je u realnosti konkretno dostupno. Kao da vam se otvara neko treće oko, da vi zapravo imate tu neku unutrašnje znanje da postoji još neka informacija izvan svega onoga što vam se govori, a to u realnosti. Imamo ovdje i osmicu mačeva. Moguće da ste vi blokirani od strane nekog vazdušnog znaka, da li je u pitanju vaga, blizanac ili vodolija. U svakom slučaju mislim da ova blokada nije ovdje realna. Ovo je kao ono neko zamazivanje očiju, kao nešto, kako bismo to definisali, kao neka magla, kao kada neko želi da vam da neku informaciju, ali vam ne daje potpuno, nekako je sve to izokola, nije to onako sve karte na 100. Dakle, moguće je da vam daje onako delić po delić. Ali vi ovdje itekako prepoznajete i osjećate da postoji neka možda skrivena agenda ili nešto više iza cele te priče. Tako da samo napred, moje škorpije, jer vaša intuicija i kao samog horoskopskog znaka jeste vrlo izražena. Vi ste u vodenoj energiji, tako da ovo je baš onako nešto što može biti, pa eto da kažemo, i korisno vama samima kada je u pitanju vaša situacija. Ova velika arkana kao karta promene, eto, kao nešto što do sada nije bio modus operandi kod vas, jeste vezana i za neku vrstu nakupljanja. Kada govorimo o tim ključnim rečima vezanim za prvosveštenicu ili visoku sveštenicu, to je vera, znanje, strpljenje, vernost, čistota, tišina, strogost, matrijarhat, znači ona je okrenuta ovom ženskom principu i tekako. I može se odnositi isto tako i na neku vrstu povlačenja. Prvosveštenica nosi broj 2, koji u sadašnjoj numerologiji je povezan upravo sa dualnošću. Ali kada govorimo o tarotu, dvojka nije 1 plus 1, već je sama po sebi čista vrednost koja u stvari označava akumulaciju. Prvosveštenica razmišlja. Dakle, prva žena velikih arkana i donosi ovdje simboliku potpune čistote. Predstavlja izvor pročišćenja i poverenja, neistraženu prašumu, na neki način isto tako i izvor potencijala. U svakom slučaju, ovo je isto tako jedna energija magičnog izvora svake plodnosti, ali isto tako i svake transformacije. Znanje visoke sveštenice povezano je sa materijom. Dakle, svest se odvija kroz telo i prvosveštenica dolazi kod nas kako bi razgovarala o našem materijalnom životu i čistom duhu. Kada bi prvosveštenica progovorila, možda bi rekla da ja pulsiram sa svojom materijom, pod mojim nogama drhti cela planeta. Vibriram u skladu sa univerzumom, sa vatrom, okeanima, olujama, zvezdama. Energija čitave kreacije ide ka meni. E sada, drage Škorpije, ovdje dalje imamo i cara, ponovo veliku arkanu. Zaista dosta promjena u narednom periodu. Što se tiče cara, simbolika je stabilnost i kontrola materijalnog sveta. Car nosi broj 4, on je povezan sa stabilnošću kao figura kvadrata, čistog simbola materijalne sigurnosti. Neke od ključnih reči ovdje, kada baš govorimo o ovoj velikoj arkani, jeste stabilnost, dominacija, moć, odgovornost, podrška, vlada, materija. Ovo također može biti simbolika lidera, ravnoteže, poretka, moći, ali isto tako može biti i očinska figura ili figura koja je vama baš značajna u tom nekom muškom principu. Dakle, ovdje imate cara kao veliku arkanu i ja bih rekla da ovdje zaista dolazi do nekih promjena koje su vezane za neki konkretni poredak. Možda ovdje bude nekog potpisivanja sa vaše strane isto tako. U svakom slučaju, ovo može biti neka osoba u znaku bika, ali isto tako može biti neko u znaku ovna, to da mi znate. Tako da ovo je neko ko će biti vrlo važan u nekom sljedećem periodu kada je vaša situacija u pitanju, ili možda čak vi preuzimate ovu ulogu vlasti, kontrole nad situacijom, nad svojim životom. Možda vi preuzimate lidersku ulogu ovdje, jer imamo i peticu mačeva. Petica mačeva govori o tome da ukoliko želite da se neke stvari obave, prosto morate sami da se potrudite za to. Jer ovdje postoji i jedan upliv energije, baš kada pričamo o petici mačeva, da je postao neki dogovor, da se računalo na nekoga, ali prosto ti ljudi koji su se obavezali da će nešto završiti, kao da su se povukli, kao da možda nemaju dovoljno energije, znanja da bi ispunili ta očekivanja i oni se povlače. Iz tog razloga vi ovdje ostajete u jednoj situaciji gdje je apsolutno potrebno da se preuzme kontrola da bi se ovaj posao završio. Tako da vi preuzimate sve to što je bilo delegirano na njihovoj strani, vi preuzimate liderstvo, završavate posao i iz ove situacije, ja bih rekla, vi izlazite kao lider, međutim i pobednik. Ali ovdje nema tog ukusa pobede jer dosta ste se uložili, dosta ste istrošili vremena, energija i posvećenosti upravo kako biste sve sami ovo završili. Ali opet moram da kažem da će ovo na neki način da bude i lekcija za vas. Tako da vi ovdje možete i da razvijete neku novu veštinu. Kada govorimo o sljedećoj energiji, a to je ponovo, verovali ili ne, velika arkana. Dakle, zaista dosta promjena, velika arkana snage. Ovo je lavlja energija, moguće da imate posla sa nekim lavom ili vi imate podznak mjesec lav. U svakom slučaju snaga govori o kreativnom početku, o nekoj novoj energiji. Ovo je energija kreativnosti, dubine, isto tako neke vrste transformacije, preporoda, snage u pravom smislu te reči, početka, ali isto tako i komunikacije. Tako da snaga definitivno ovdje govori o jednom vašem istupu, da li će to biti neki javni nastup, da li će to biti konačno vaše dizanje glasa, koje je vezano sa nekom nekorektnošću koja se desila u nekom trenutku. Ovdje imamo i trojku mačeva. Dakle, ovi mačevi vas prate od samog početka, ali čini mi se da ste vi ovom visokom sveštenicom i svojom intuicijom itekako shvatili o čemu se ovdje radi. U svakom slučaju, ovi mačevi ovdje nastavljaju svoje delovanje. Možda čak imamo tri osobe koje pokušavaju nekako da svojom energijom probiju vaš sistem. Vi najbolje znate o čemu se ovdje radi i o kakvom proboju se ovdje radi i kakvoj vrsti nekorektnosti, možda i toksičnosti. Ali ovdje postoje neki strahovi, rekla bih možda čak i sa njihove strane, pa iz tog razloga ovdje imamo takvu vrstu odnosa na neki način. E sada, rekla bih da oni ovdje nemaju nikakve šanse jer vi imate snagu. Dakle, vi imate veliku arkanu, lavlju energiju, ovo je vatrena energija koja će samo da počisti ispred sebe sve ovo što vama dolazi kao izazov. Tako da, rekla bih zaista da ćete vi ovdje onako iz čistog grla da pobijete sve to što dolazi sa neke strane koja nije kreativna, koja nije korektna. Tako da mislim da će ovdje čak i sa strane ova tri mača biti onako jedna zabezeknutost jer nećete vi odreagovati na način na koji oni očekuju. Već će to biti apsolutno izvan svih njihovih očekivanja. Tako da moguće je da se oni vama i potajno dive, dragi moji. Eto, samo to da mi znate. Tako da vi ovdje svojom energijom, svojom ispravnošću i kosmičkom ispravnošću na prvom mjestu nekako remetite puls svih ovih energija i moguće da oni izgube tu kompas i da se zapitaju pa zašto mi ovo sve zapravo radimo, da li ovo ima smisla. Dalje imamo konjanika štapova, vatrena energija. Ovdje imamo mogućnost opet nekog lava, isto tako strelca ili ovna koji dolazi, donosi neke vesti, ima neke akcije prema vama. Tako da razmislite ko bi to mogao da bude u vašoj situaciji, ali ovo su neke onako vrlo burne akcije, vrlo brze promjene, možda čak i preko noći će nešto morati da se odluči, da se prelomi i nešto što dolazi onako veoma iznenada. E sada, šta to dolazi? Tu imamo sada caricu, dragi moji. Dakle, kreativno ushićenje, kreativno izražavanje, zavođenje, želja, moć, osjećanje, entuzijazam. Isto tako, carica je povezana sa prirodom, sa elegancijom, sa obiljem, sa žetvom, cvetanjem. Jel tako? Carica ovdje govori o nekom novom početku, ali ne samo o kontemplaciji novog početka, već zaista o nekim novim koracima. Ona isto tako upućuje i na energiju mladosti, na moć regeneracije. Zaista ovo je jedna munjevita eksplozija, to odmah moram da vam kažem, sa vaše strane, gdje kao da vi osvajate svoje ja, kao da otkrivate svoju kreativnost, svoju energiju, svoju spremnost da se prosto uzdignete ka ostvarenju. Tako da čini mi se da mnogi od vas ovdje nekako gore iznutra na neki način, ali ovdje imamo zaista veliki kreativni potencijal, veliki potencijal obilja i rekla bih da ovdje je moguće zaista da imate i vi posla sa nekom osobom koja je vrlo važna u vašem životu. Neko koji je za vas neka vrsta putokaza. E sada, ali opet može se raditi o tome da vi spoznajete sebe i da ste vi sami sebi putokaz, da se vi vraćate upravo na to mesto koje je vaše, jer do sada možda niste bili toliko u toj ženskoj energiji. Vidite šta je interesantno. Vaše čitanje počinje visokom sveštenicom, dakle imamo žensku energiju, intuitivnu energiju, a završava se caricom. Ponovo ovdje imamo žensku energiju i znate da carica u sebi sadrži sve četiri kraljice. Dakle, ova carica obožava da stvara i da vlada. Carica je žena moći, topla, ali isto sposobna da vlada svojim nagonima. Tako da, ako pogledamo ovo možda sa negativne strane, carica može da ukaže na nedostatak akcije. Ali u svakom smislu carica nas na vrhuncu svoje prirodne moći uči da se sve živo može posmatrati u svojoj lepoti. Tako da ovo je jedan izuzetan kreativni potencijal, ja bih rekla, za vas. Naravno, ovo je kolektivno generalno čitanje, neće odgovarati svakome u vašem znaku, pa uzmite samo ono što rezonuje. Ali carica vama donosi taj dah proleća. Ona je jedina koja može da pokrene proleće. Ona je jedina koja ima toliko snage, toliko volje, toliko kreacije i potencijala u sebi da ostvari apsolutno sve što onako pokaže prstom. Tako da vi se nalazite u ovoj energiji, probudite tu žensku energiju u sebi. Zaista ovo je jedna beričetna energija, isto tako ovo je novorođenje, možda u pravom smislu te reči, ali isto tako novorođenje vašeg pogleda na svet. Ovo je vrlo fertilna energija, to moram da vam kažem. Vidite kako je carica okružena klasijem, isto tako. Tako da jako snažna ženska energija i snažan ženski princip. Kod vas je interesantno i to što se u vašem čitanju pojavljuje ovaj par. Dakle, imamo i cara i caricu, tako da moguće i da se vi ovdje pronalazite. I to da je svako u svojoj energiji. Dakle, ovdje nema tih suprotnosti da carica želi da postane car ili da car želi da postane carica. Dakle, ovdje se radi o jasno podeljenim ulogama. Ja bih rekla da imate posla zaista sa nekim ko je vaš par. E sada, da li ćete vi to prepoznati? Kada ćete prepoznati? To je definitivno na vama, ali ovdje se pokazuje mogućnost za to neko spajanje. I ja bih rekla da se to spajanje dešava u nekim vrlo izazovnim okolnostima. Tako da moguće je da upravo u tim izazovima vi spoznate pravu jačinu i svoje energije, svoje snage, ali isto tako prepoznate i ovog cara ili caricu. Naravno, vi već znate šta je to što vi tražite i shvatite da te energije zapravo jesu kompatibilne. Opet kažem, ovo mogu biti osobe koje vi već poznajete, ali isto tako može biti neko koga ćete tek upoznati kroz taj neki izazov koji ovdje stoji. Dragi moji, ja se nadam da niste zaboravili na veliki tarotskop za 2024. godinu, gdje možete poslušati za svoj znak, podznak, Veneru i Marsa, isto tako i Mesec. I u tom velikom tarotskopu posebno sam se fokusirala na svaki mjesec 2024. godine. Tako da budite slobodni da se uvek vraćate na to čitanje, jer zajedno s ovim čitanjem verujem da ćete dobiti još više informacija i moći da sklopite onako jednu konkretniju sliku. Eto, dragi moji, ako vam se ovo dopalo, lajkujte ovaj video, pišite mi u komentarima, naravno. Ja vam želim jedan fenomenalan predstojeći period, pun sreće, radosti, uživanja, isto tako. Budite mi mudri, snažni, kosmički ispravni, a mi se vidimo već u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav, vaša Zelda.